Prvoga dana u tjednu rano ujutro još sa vrata dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. U to dođe i Šimun Petar koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i u grus koji bijaše na glavi Isusovo. Ali nije bio uz povolje, nego napose svije na jednome mjestu. Imaju li smisla naše ljudsko zlopačenje, trud, nastojanje, čestitost, poštenje, dobrota, kad svi završavamo jednako u truleži groba? Ili ima i nešto drugo? Što? Tome, koliko god je medicina uznapredovala i uspjela je povećati prosječnu dužinu ljudskoga života, te vjerojatno da će u tome i dalje imati uspjeha, ipak medicina ne može pobijediti starenje ljudskoga organizma niti smrt.